kojem je isključena mogućnost utjecaja na prijemne ispite, bilo da je riječ o nastavnicima ili bilo da je riječ o članovima komisije koje su nekada postojale, bilo je pritisak ili pokušaja pritisak. Kada je uveden taj sistem na filozofskom fakultetu i gdje sam donedavno radio, to ne pamtim. Tako da veoma je taj sreća da je takav sistem podešen, a onda mogućnosti za tu vrstu utjecaja ili za neku vrstu pogrešnog postupanja, da je to smanjeno i nadam se da će se to napraviti i na svim drugim mjestima gdje je to moguće temeljem sistema vrednovanja bilo učeničkog, bilo studentskog rada, ali je neovisno ovdje riječ o specifičnom iskustvu, o iskustvu koje je zapravo jedinstveno.